evo vi ste maloprije kolega rekao da će Klub HDZ-a glasati za ovaj zakon. Mislim da u ovom zakonu nema ništa sporno s obzirom da se zapravo ovdje mora govoriti o stvarima koje treba staviti na svoje mjesto, znači govorimo u ovom zakonu o energetskim jedinicama i govori se zapravo o usklađenju sa valutom, jel tako? Nemamo više kune, trebamo to uskladiti, ono što nije usklađeno bilo do sada i umjesto kuna u tom zakonu dopisati odnosno staviti eure. I to je napravljeno korektno, mislim da tu nema niko nikakvih primjedaba i vjerujem da će i oni koji su vezani za te energetske jedinice prihvatiti taj zakon u cijelosti jer im druge zapravo i nema. S obzirom da je Europska unija definitivno vodeći igrač u području klimatskih promjena, jasno je da je od kada smo mi donijeli taj zakon 2019. godine do sada donesen i cijeli niz zakonskih propisa i izmjena u samoj Europskoj uniji. Moramo se tome prilagoditi i krenuti dalje zajedno sa cijelom Europom u borbu u kojoj se nažalost nisu uključili svi veliki svjetski igrači koji rade veliku štetu i velike probleme u tim klimatskim promjenama. Nažalost, znamo tko su najveći zagađivači, znači Kina, SAD, Indija. Oni su malo tu rezervirani i ne troše toliko novaca koliko se troši u Europi baš za zaštitu tog ozonskog omotača, odnosno da se vodi računa o CO2, odnosno svim tim plinovima koji uzrokuju raspad ozonskog omotača. Nadam se da će se to promijeniti i da će i oni, kao što je rekao predsjednik Amerike kad se priključio ponovo u borbu, da će napraviti sve što je moguće da se na zemlju zaštiti. Ono što je za nas ovdje bitno za napomenuti, da budemo svjesni toga da dokle god se svi ne uključe i dokle svi ne plaćaju istu ekološku rentu, dotle u Europi našim proizvođačima zapravo, realno gledajući, pada konkurentnost na svjetskom tržištu, jer imaju dodatne troškove. Imaju troškove da plaćaju ove energetske jedinice, koje su u početku koštale 10 eura, da bi do sada došle 90, je li tako? Znači, došli smo do 90 eura za jednu energetsku jedinicu i to su sigurno veliki troškovi za sve one koji ih trebaju plaćati. Tako da u tom smjeru trebamo djelovati da se svih koji se mogu, odnosno koji bi se trebali uključiti u borbu za zaštitu okoliša, da se uključe u cijelosti. Ono što nama još preostaje, malo ću se sad odmaknuti od zakona s obzirom da mislim da je u zakonu ono što piše da je to sve korektno, pa samo da skrenem, ono što nama ostaje u Hrvatskoj dalje za borbu protiv zagađenja i za zaštitu okoliša, prvo i osnovno moramo probuditi svijest kod svih naših sugrađana da se moraju boriti za čisti okoliš i da moramo svi zajedno prionuti u borbi za isti cilj. Tu ću samo podsjetiti na Montrealski protokol i na 6. rujna, znači dan kada imamo Međunarodni dan zaštite ozonskog omotača. Prema tome, o tome se na svjetskom nivou vodi računa, postoje kod nas i udruge i stranke koje to naglašavaju kao posebnu potrebu. Tako da imamo prostora i ono što nam preostaje da probudimo tu svijest kod naših sugrađana od malih nogu. Tako da uz one sve programe koje sad trenutno imamo u školama, trebali bismo možda malo i probuditi takve sadržaje da djeci bude od malih nogu jasno kako i što mogu napraviti i oni sami da se zaštiti bare u jednom dijelu zagađenja okoliša. Imamo cijeli niz pojmova koji se pojavljuju, znamo što je ozon, ozonski motač, ozonska rupa i tako dalje, ali ono što je nama bitno je što sa tim oštećenjem ozonskog motača zapravo nastaju ozonske rupe i ono što moramo reći i što moramo biti svi svjesni da je nakon onog Montrealskog protokola do sada ipak ona ozonska rupa nad Antarktikom da je smanjena. Tako da ipak to ima rezultata, znači takva borba ima smisla i trebamo biti svjesni da svako od nas može napraviti jedan mali korak da nam bude bolje i da zaštitimo našu okolicu. Podsjetit ću samo da se
zbog toga što imamo te ozonske rupe, da je sunce sve jače, da su ultraljubičasta zračenja sve jača i da smo izloženi sve većim i većim rizicima, kao prvo riziku od raka kože, smanjuje nam se imunološki odgovor na infekcije, postoji mogućnost razvoja katarakte i ono što je za nas koji smo već u poznim godinama jako važno, a to je prerano starenje. Prema tome, postoji prostora, postoje ciljevi, postoje motivi da se borimo svi zajedno i da pokušavamo promijeniti svoje navike i da krenemo u smjeru koji će pokušati barem u nekoj mjeri spasiti taj ozonski omotač. Mislim da prema sadašnjim statistikama, neka me kolege ispravi ako griješim, ali prema sadašnjim statistikama i pokazateljima, ukoliko bismo se ovim tempom bavili zaštitom okoliša i ukoliko bismo smanjivali ovim tempom emisiju stakleničkih plinova, da bismo otprilike za 30 godina, 30-40 godina došli na razinu iz 1980. godine. Znači, imamo puno posla pred nama, to će raditi i druge generacije, to nećemo raditi samo mi, tako da trebamo ostaviti sljedećim generacijama nešto u nasljeđe da se mogu lakše boriti za to. Tako da krenemo od onih malih koraka, to je one plastične vrećice, da ih ne koristimo, da vodimo računa o otpadnoj plastici, o freonu, odnosno o onim sprejima koje koristimo, koje koriste freon, halon i tako dalje, i tako dalje. Mislim da je većina naših sugrađana, a posebice sugrađani koji žive u sjeverozapadnom dijelu Hrvatske, svjesni problema koji su nastali zbog oštećenja ozonskog omotača, jer vidite koje su štete nastale u proteklih nekoliko godina zbog prirodnih nepogoda, a te prirodne nepogode je baš izazvao ta oštećenje ozonskog omotača. Prema tome, znamo što nam je, koje su nam prijetnje, znamo što bismo trebali napraviti i mislim da bismo se u tom smjeru trebali boriti. Ono što vam mogu reći u ime kluba Socijaldemokrata, još jedanput, znači mi nemamo problem s ovim zakonom, nema unutra ništa sporno, tako da ćemo mi za taj zakon glasiti.